Prostorno najveća županija u federaciji zahtjeva i opremljenu Gorsku službu spašavanja. Članovi ove službe kroz svoj angažman u proteklim godinama osigurali su za svoj rad zavidnu opremu, a ovih dana, zahvaljujući suradnji s gradom Livnom, nabavljeno je još neophodne opreme. Kroz ovaj projekt sa gradom nabavili smo prijeko potrebne ove jakne i majice koje su bitne za rad u onim uvjetima u kojima mi djelujemo. Imamo čak tu neku frazu GSS vrijeme, znači nesreća nikada ne dolazi sama. Ako se nešto desi, velika vjerojatnost je da će još i loše vrijeme tu. Jer do sad smo mi doslovno, da kažem, bili šareni i u svojim privatnoj odjeći smo išli spašavati, koja često nije bila dovoljna za neke uvjete koji su nas zadesili na terenu. Gorska služba spašavanja je aplicirala projektom Zajedno i sigurno i dobili su sredstva od grada u iznosu 10.000 maraka. Tim sredstvima su kroz taj projekt nabavili potrebnu opremu za njihovo djelovanje, za njihov rad. Ta oprema će im sigurno poslužiti da poboljšaju svoju spremnost. Znamo i sami po kakvim uvjetima nastupaju, u kakvim uvjetima priskaču u pomoć, spašavaju u potragama i raznim drugim situacijama. Ovo je jedan dio osobne opreme, sigurno kvalitetne opreme koja će pomoći našim curama i dečkima u GSS-u. Stanica je ovo koja je aktivna tijekom cijele godine. Za svoje članove organizira i vježbe kako bi bili potpuno spremni za izazovne akcije spašavanja. 4 akcije spašavanja, s tim da valja napomenuti da to nisu 4 dana spašavanja. Naime, neke akcije traju i duže, tako da je to bilo nekih 7 ili 8 dana aktivnog spašavanja, odnosno potrage. Tu su također i 10 događaja osiguranja, to je sigurno 20 aktivnih dana na terenu. Također i vježbe koje su često i višednevne, tako da s tim vježbama one su bitne koliko i same akcije, čisto da ljudi budu spremni za te neke akcije spašavanja. S obzirom da Gorska služba spašavanja nema stalni izvor financiranja, kroz različite potpore pokušavaju osigurati nesmetano funkcioniranje. Oprema je najvažnija stavka koja je konstantno potrebna. Tu ima puno tehničke opreme koja ima svoj rok trajanja, tako da je s vremenom tu opremu potrebno mijenjati. I također tu još treba nam nastavak opremanja naših osobnih kompleta spašavateljskih, znači još neke dodatne tople jakne, gojzerice, hlače, nepromočive i slično. Zahvaljujući ovim volonterima, ova stanica opstaje već 10 godina. Članica je Gorskog saveza Bosne i Hercegovine, te kad je potrebno djeluje na području cijele naše zemlje.